razmišljao, imao bi potrebu nešto vam reći, par rečenica. Ali kad sam shvatio šta sam htio kazat, onda sam vidio da zapravo u svojoj novoj pjesmi sve to postoji. Pa evo, dopustite mi da svoju novu pjesmu ovdje otpjevam po prvi puta na ovom skupu, na ovom trgu, na našem glavnom trgu svih Hrvata. I hvala organizatoru što me je pozvao. Ja ću se uvijek odazvat, to nije upitno. Dragi prijatelji, ne samo ja, nego cijeli hrvatski narod. Zato budimo zajedno, tu je naša snaga. A sada dopustite mi da izvedem pjesmu Nema predaje, koja će izići za nekoliko dana.
zamolio tamburaše da zapjevamo još jednu, a vi je znate dobro, pivali smo